3 riječi najbolje opisuju vaše kotlice? More, mornari, uživanje. Voda osnažuje muškarciće, ali ako se vi ne osjećate dobro, da odjeća neće učiniti ništa. Moda je to samo nekakva dodatna podbora u sve tome. Postoje li nekakva dobna ograničenja? Ja mislim da ne postoje dobna ograničenja. Zapravo je, ako ne znam, neko zna nositi onu odjeću i dobro se osjeća u tome, nema nikakvog ograničenja ni za godine. Moda i općenito nekako život ne bi trebao imati kao granice. A sve što netko nosi ili radi, a neće mi nikome ništa loše, nitko mu to ne bi trebalo zabraniti. Održivost u modi je jako bitna i zapravo mi već godinama se bavimo na neki način time i koristimo i materijale iz prijašnjih kolekcija i radimo te patchwork. Pa da bi moda bila održivija, u stvari ljudi moraju više učiti o tome, odnosno moraju biti osvješteni u kontekstu onoga šta njihov izbor zaista potencijalno negativno radi. I kada svatko shvati da se svojim izborom može učiniti nekakvu promjenu, onda se ta ista promjena može dogoditi.